otvara glasačku kutiju i sadržaj istresa na radnu površinu, nakon čega prisutnim na biračkom mjestu pokazuje da je glasačka kutija prazna. Birački odbor razvrstava glasačke listiće u 4 grupe po boji, vodeći računa da svi glasački listići jedne boje budu u istoj grupi. Birački odbor broji glasačke listiće propisanim redoslijedom. Birački odbor pakuje glasačke listiće koji se ne broje u manje providne plastične vreće koje se odlažu na radnoj površini pored predsjednika, a na radnoj površini ostaju glasački listići sive boje za predsjedništvo Bosne i Hercegovine koji se prvi broje. Glasački listići koji se ne broje u toj fazi brojanja pakiraju se u providne plastične vreće, posebno za svaki izborni nivo i odlažu na radnoj površini na način da ih svi prisutni mogu vidjeti.